Opet se potvrđuje da je Marko ispred svog vremena, u ovom slučaju za gotovo 20 godina. Kao i su naprijeđeni modelom jurišne puške koji je iznio u svojoj prvoj knjizi 2006. godine, a američka vojska prije par godina najavila uvođenje sličnog takvog modela. Pisam o tome i o mnogim drugim stvarima još prije 20 godina kad sam koncipirao tu ideju ustroja Hrvatske kako bi trebala biti, dio čega je i Hrvatska vojska. Kažem, bilo to prije 20 godina. Evo, sad gledam. Znači, američka vojska je pokrenula veliki natječaj, to traje, to je iznos od više milijardi dolara. Znači, mijenja se pješačko naoružanje i kalibar naoružanja. Now let's get into the possible doctrine changes and what this would mean for the US Army. It's clear to me that the Army is now spending a ton of money on essentially switching back to what we thought was an old, antiquated philosophy of the main battle rifle. Basically, what I'm saying here is two roles have been consolidated into one, which changes Army doctrine. Zahtjevi koji su sada stavljeni pred tu novu jurišnu pušku koja će zamijeniti ovu dosadašnju, ovaj kalibar koji još od Vijetnamskog rata je prisutan u američkoj vojsci i u cijelom NATO paktu, te postavke, ti zahtjevi koji su sada odjednom isplivali kao potrebni za moderno ratište, ja sam prije 20 godina o tome pisao u to mojoj prvoj knjizi Hrvatska knjiga opstanka, upravo točno isto što je, znači, tek sada krenula američka vojska u natječaj i razvoj te nove jurišne puške sa tim taktičkim mogućnostima i parametrima koje se od toga traže. Znači, to je prvenstveno dulji doseg, znači do 800 metara, preciznost, mogućnost, znači, da zrno probija aktualne neprisutne pancirne osobna sredstva na vojnicima, i to, kažem, to su sada oni krenuli. Da se radilo po ono što sam govorio prije 20 godina, mi bi danas bili avangarda. Mi bi onda proizvodili i izvozili, ako treba, i oružje i vojnu doktrinu i tako dalje. Znači, može se biti lider, znači, može se biti predvodnik. U Hrvatskoj knjizi opstanka opisao je i kako tenkovi nemaju mjesto u modernom ratištu i da su dronovi budućnost oružane borbe, a o čemu sada javno govore Pentagon i vojni analitičari. Imajući spoznaju o duhovnoj naravi i osnovi svakog ratovanja, vladar i pripadna državna vlast nikako ne treba zanemariti i svjetovnu razinu ratovanja, odnosno ono što se uobičajeno i smatra ratom i ratovanjem. Naprotiv, znajući i polazeći od duhovnog, treba graditi svjetovno. Stanje u kojem se sada, 2006. godine, nalaze Oružane snage Republike Hrvatske je jednostavno rečeno katastrofalno. U koncepciji stvaranja oružanih snaga nije se išlo na uvođenje teške borbene tehnike poput tenkova i oklopnih transportera, čak niti kao teoretska mogućnost. Tenkove i oklopne transportere stavit će se kao mogućnost tek onda kad se postigne pouzdano preuzimanje nadzora nad zračnim prostorom, a do tada takva borbena sredstva nemaju skoro nikakve svrhe. Naprotiv, u današnjoj zračnoj superiornosti Zapada, SAD, NATO-a i njihovoj vrlo djelotvornoj avijaciji koja je u stanju pronaći i potpuno uništiti sav oklop koji se pojavi na bojišnici, stvaranje bilo kakvih oklopnih postrojbi predstavlja uludo trošenje vrijednih sredstava i isto tako nepotrebno izlaganje ljudstva jeftinoj pogibiji. U današnjem odnosu snaga ići na stvaranje ikakvih oklopnih jedinica znači svojoj vojsci raditi skupe, metalne, masovne grobnice. Osim što su borbeno nekorisni i čak štetni zbog nepotrebnih gubitaka ljudstva, tenkovi i oklopni transporteri skupa su oruđa za izradu, održavanje i izvođenje obuke. Kako bespilotne letjelice imaju namjenu za osmatranje bojišta, izviđanje objekata na zemlji pomoću tehničkih sredstava, ozračivanje ciljeva na zemlji kada se po njima djeluje vođenim ubojitim sredstvima, borbeno djelovanje po ciljevima na kopnu, moru i zraku, vođenje protuelektronske borbe, održavanje veze i drugo.
onda se posjedovanjem velikog broja sustava bespilotnih letjelica mogu djelotvorno zadovoljiti cijeli niz borbenih potreba na suvremenom bojištu. Some people are like, oh, the era of the tank is over. Guys, the era of the tank might be over. You know, if you can basically thwart entire armored and mechanized formations by using scatterable mines, like cheap mines the size of a dinner plate, and drones that you can get from Radio Shack or whatever Radio Shack's successor is. Dude, why would you send a $10 million tank into the battlefield if $30 of drones and explosives can render it a smoking hulk in a field? So that's the billion-dollar question right now, right? It doesn't matter if you wait for perfect conditions for armored warfare, because armored warfare doesn't matter. You heard it here first, guys. So this is going to change war forever. And in fact, we're already seeing this. The Pentagon recently released this proposal for small businesses in America to pitch them on how to build a small explosive or munition that they can put on a small drone. This is a part of their innovation and research effort. They say here in this document that the ability to put explosives on small drones is vital for the future of Army combat operations, and that their ability to do this would advance the US Army's modernization priorities. They're basically saying that drones are a big part of the future of war. Osim toga, Marko je godinama i desetljećima upozoravao na očito i očajno stanje nespremnih i nedovoljno naoružanih takozvanih hrvatskih obrambenih snaga. To je opisao i u relativno nedavnom intervju za tjedne novine Hrvatski tjednik u lipnju 2023. objavljeno u skraćenoj verziji radi ograničenosti prostora. Također sam u pričuvnom sastavu Hrvatske vojske, u stožeru pričuvne pukovnije, ali to želim naglasiti zbog razmjera veleizdaje. Ta pukovnija postoji samo na papiru. Bila je održana jedna vojna vježba i to samo za zapovjedništvo stožera u vojarni na Plesu. Nakon toga ništa, zadužili smo vojne odore, ni vojsku ni oružje nikad nismo vidjeli, nikakva ni najosnovnija smotra nije izvršena. Da ne govorim o nečem ozbiljnijem kao običnom bojevom gađanju i elementarnim taktičkim vježbama. Sve je jedna velika farsa, a tu jednako participiraju i Milanović i Plenković. Milanović folira da se on brine o obrambenim snagama Republike Hrvatske, a upravo je ta jadna Potemkinova vojna vježba i virtualno formiranje pričuvnih pukovnija izvedena u njegovom mandatu kao predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Što je on napravio po pitanju obrane? Veliko ništa, odnosno još gore od ništa, jer je Milanović isporučio desetine tisuća tona zaliha hrvatskog oružja na Bliski istok i koje je na kraju završilo u rukama terorističkih organizacija poput Al-Nusre, Al-Kaide i njihovih različitih lokalnih ogranaka. Plenković je dovršio pražnjenje hrvatskih skladišta kroz isporuke za Ukrajinu. Hrvatska je razoružanija i nespremnija nego što je to bilo 1991. jer tada je oružje bilo u skladištima pod kontrolom JNA, pa se barem moglo jedan dio preuzeti, dok sad u skladištima nema ništa. Ništa se ne proizvodi, ovisi se o uvozu, a rat u Ukrajini je programirano ispraznio zalihe NATO zemalja, dok je istovremeno industrijska baza za proizvodnju najvećim dijelom prebačena u Kinu. Europa i Zapad se dovode pred programirano urušavanje. Također, 1991. imali smo ljude, vojno sposobne i s vojnom obukom u JNA, kakva takva, ali ipak je bila nekakva osnova za izgradnju vlastite vojske. Sad su nove generacije ostavljene potpuno vojno onesposobljene, a i demografski smo se srozali. Zato, kad se sve sabere, smatram stanje težim i opasnijim nego 1991. godine, s obzirom što se sve zbiva i što se sprema u svjetskim razmjerima. Nakon tog poziva, u srpnju 2023. dolazi novi poziv. Kao pripadnik stožera pričuvne pukovnije, Marko se treba javiti na vojni odsjek na osmatranje. To je bila samo potvrda da je živ i nije napravljeno ništa dalje od toga,
a Marko će, kao i mnogi koji se računaju kao sastav Hrvatske vojske, uskoro preći dobnu granicu za službu u vojsci. I to je samo jedan primjer ovdje u Hrvatskoj. Slična je situacija svugdje u svijetu. Narodi i države nisu vojno sposobni, niti spremni i potpuno su razoružani. The Wall Street Journal navodi: stanje oslabljene vojske i ispražnjenih skladišta oružja u Europi je alarmantno. Vojska Ujedinjenog Kraljevstva, vodeći vojni saveznik SAD-a i država s najvećim financijskim ulaganjem u naoružanje za obranu, ima samo otprilike 150 tenkova i možda 12 upotrebljivih komada artiljerijskog oružja dalekog dometa. Francuska, iduća po troškovima za vojnu obranu, ima manje od 90 jedinica teške artiljerije. Danska uopće nema teške artiljerije, ni podmornice, ni sustave zaštite zračnog prostora. A Njemačka ima ukupnu količinu oružja dovoljno za samo 2 dana intenzivnog ratovanja. Prisjetimo se najavljenog dovođenja migranata u milijunima u Europu i sve metode kontrole uma i ponašanja koje imaju na raspolaganju. I sada povežite to s ovim što ste čuli o vojnim obrambenim sposobnostima europskih zemalja. Upravo sa migrantima je jedna od najopasnijih stvari koje prijeti u skopu svega ovoga. Are you renting something? Are you with your friends? So how does that work? Nothing. The government of Croatia, they give us a home. They give us house. Okay, so you have a house. You're not sleeping on the street, right? No. Okay, I'm glad for that. You're earning no money currently in Croatia, right? Also, the government of Croatia, they give us from UNAD. Okay. So you've got some money from the government. You're receiving something to be able to survive here, right? Yeah. I ne treba te ljude mrziti koji ovdje dolaze, nego treba politiku voditi tako da do toga uopće ne dođe, da ne dođemo u tu situaciju, da budemo preplavljeni tim strancima, pogotovo što smo u ovoj demografskoj situaciji koja je, nažalost, vrlo loša. Znači, vidite, ti migranti koji su tu bili, takvi kakvi jesu, oni su tako programirani i tako jednostavno razmišljaju, tako su postavljeni, tako su izrasli, ne? Ali čim su čuli, aha, tu je musliman, odmah su spremni služiti i, eto, kako se reklo, biti na raspolaganju. I sad samo ih treba, znači, hoće li oni sa glavnog kolodora u Zagrebu ići prema Ljubljani i Beču, ili će ih se okrenuti da ih se vrati, ono što sam rekao, pravac Istanbul, Damask, Jeruzalem. Ali to neće, tako to neće se dati voditi i upravljati od strane nekoga ko nije musliman. To je ono što su ovi mediji sustavno, a i svi ostali, sprječavaju da ljudi znaju što nam se sprema. Kako je Hrvatska dovedena do ove ponižene pozicije, da nemamo ni svoje zalihe hrane, da su nam naša djeca iselila mladost po svijetu, da se spremaju migranti zamijeniti ovdje naše stanovništvo. Takvi su planovi. Snagu nisam vidio dugo u Hrvatskoj. Ovo je veličanstveno. Bogu hvala na ovome. Bogu hvala na svemu. Mi ćemo pobijediti. To nema sumnje.